Ja bih govorio o čitavoj posjeti sada u Čapljini, u osnovnoj školi, kao što ste spomenuli ovdje sad kod načelnika. Hoćemo nastaviti ovdje u Čapljini posjetiti i romsku populaciju. Naravno, svi sugrađani Čapljine igraju i važnu ulogu za nas. Mi blisko pratimo situaciju u ovoj općini iz našeg terenskog ureda koji se nalazi u Mostaru. Mi smo često tu i šef našeg ureda, gospodin Frišman, dobro zna i načelnika. Važno je za nas kad govorimo o svim tim temama, kao što je spomenuo načelnik, i o obrazovanju, o globalnim pitanjima i ljudskih prava i tako dalje, da vidimo i svojim očima što se dešava u ovoj općini, da budemo i partneri kad možemo nešto konkretno uraditi u svojstvu ušiju i očiju međunarodne zajednice. Meni je posebno drago da imam ja priliku posjetiti sa kolegama ovu općinu, da čujem i od načelnika, hoću i od njegovih sugrađana i više danas čuti o konkretnoj situaciji ovdje u Čapljini. Nadamo se da u skladu sa interresornom grupom za izborne reforme da će biti početkom sljedećeg tjedna sastanak te interresorne grupe ovdje u općini. Želimo da saznamo kakvi su zajednički planovi te interresorne grupe za moguće izborne reforme. Bitne su teme za nas, za čitavu državu, ali to je još jedan dokaz da i općine i lokalne vlasti igraju i važnu ulogu za Bosnu i Hercegovinu. Za nas je, i ne samo za nas, nego za sve Bosance i Hercegovce, je veoma važno da poštujemo i sve naše sugrađane i sve vaše sugrađane. To je velika stvar da je općina i načelnik i vijeće da su uspjeli zajedno praviti bolje uvjete za romsku populaciju, uključujući i stambene zgrade. To je nešto što mora biti urađeno i svugdje u Bosni i Hercegovini, da je to bilo moguće ovdje. Nije to kraj tog procesa, nego samo početak, ali ipak to je važan dokaz i za druge općine, ne samo da je to potrebno, nego da je moguće.